prijatelji, dragi svi, hvala vam. Hvala svima koji su danas glasali. Hvala onima koji su glasali za mene i onima koji nisu glasali za mene. I idemo u drugi krug. Ali ne idemo u rat. Ratovi su gotovi. To govorimo od početka. Idemo u civiliziranu građansku utakmicu u kojoj neka pobjedi bolji. Vjerujem da sam taj bolji ja. Hrvatska je dovoljno podijeljena oko bitnih, ali uglavnom oko nebitnih stvari oko kojih se možemo složiti samo ako razgovaramo. Ono kroz što sam prošao u svom životu, političkom životu, političkom radu, me je naučilo da gledam i sebe, gledam svoje greške i nikad se dovoljno dobro ne vidim. Vidim previše druge. U ova dva tjedna koji su pred nama, borit ću se da na izbore nagovorim svakog onog i onu kojem je hrvatski interes u prvom planu, da budemo dobra, solidarna zajednica građana, svih ljudi koji žive u Hrvatskoj, svih onih koji su možda različiti, ali su jednaki. Želim zemlju jednaki. Za dva tjedna bit će što bude. Vjerujem u pobjedu. Nikakve gorčine u meni nema. Nema ni straha. Kao što je govorio jedan davni veliki političar, prema nikome sa mržnjom, prema svima sa dobrom vjerom, svjestan da me neće svi birati, da će biti i onih kojima se ne dopadam, koji ne vole ono što zagovaram, koji su i protiv toga. Moj zadatak je da se jednako kao i onima koji će me podržati, obratim i ovima pod navodnicima drugima. U Hrvatskoj nitko ne smije biti drugi i nitko ne smije biti zapostavljen. Politika je, a ja sam političar, koliko god to možda obezvrijeđena funkcija, odnosno obezvrijeđen posao bio, ja sam da političar. I toga se ne stidim. U Hrvatskoj smo se u zadnjih 5 godina, umjesto da koristimo sve blagodati, prostora, ljudi, ideja, novaca, zarade u koju smo ušli, kao odjednom počeli baviti stvarima koje nas, kao što sam rekao, razdvajaju. Ja ovdje neću zagovarati prazno zajedništvo, jer imam puno rezervi prema onima koji ga zagovaraju, a u stvarnosti se ponašaju potpuno drukčije. Ponavljam, svjestan sam da nisam svima po volji, ali ću probati prema svakome pristupiti kao prema čovjeku, kao prema osobi sa jednakim pravima, kao prema sudionicima u zajedničkom putu hrvatskih ljudi, Hrvata i svih građana prema sreći. Imate pravo na sreću i na miran život. Ovo je bila teška godina i za mene, osobno, privatno, emotivno. 6 mjeseci sam hodao Hrvatskom, ne prvi puta, ne ni drugi puta, 10. puta, i svaki puta shvatiš nešto novo, naučiš nešto novo, vidiš neku svoju grešku i vidiš novu šansu da se približiš ljudima. Svjestan svih ograničenja koja predsjednička dužnost ima, onoga što se može i što se ne može, a naročito nakon što sam bio hrvatski premijer izabran voljom hrvatskih ljudi, svjestan također ograničenja te dužnosti, smatram da sam i zreo i spreman i u dobroj vjeri pripravan i spreman raditi taj posao. Ali to je više od posla. To je način života. Nitko se u Hrvatskoj u kojoj ću biti predsjednik neće osjećati kao građanin ili građanka drugog reda. Nitko. Ponavljam to još jednom. Nemam instrumente, one čvrste, financijske,
izvršne instrumente da to ostvarim, morat ćete mi vjerovati na riječ. I ovo što je pred nama je vjerovanje na riječ između dvoje kandidata, temeljeno na onom što smo u životu do sada radili, govorili i ostvarili. U toj, vjerujem, civiliziranoj i sportskoj utakmici imam velike šanse i pozivam još jednom sve hrvatske ljude, one koji nisu izašli na izbore, one koji su izašli na izbore, da dobro razmisle, da gledaju sljedeća dva tjedna, jer kampanja traje, i da na kraju izađu i da mi daju taj mali komad vjere bez kojeg ne postojim. Nema me. Deset godina, ili skoro 10 godina, bio sam predsjednik velike političke stranke, koje zahvaljujem SDP-u na podršci. Zahvaljujem svima koji su proveli ovaj dan na biračkim mjestima kao promatrači. To je nekoliko tisuća ljudi. Ali onog trena kad uz povjerenje hrvatskih građana budem izabran za hrvatskog predsjednika, svaka moja lojalnost prema ičemu drugom, osim prema hrvatskom ustavu, prestaje. Biću pravobranitelj i bit ću vjerski zagovaratelj tog ustava. I to je sve. To je moja država, ali država nisam ja, i to je vjera od koje ne odstupam. Za politiku punu sadržaja i smisla, kao plemenit i uzvišen poziv, za sretnu i uspješnu Hrvatsku, živjela Hrvatska! Razvijemo naše hrvatske barjake i idemo u sportsku utakmicu. Još jednom ponavljam, ne idemo u rat. Ratovi su gotovi, čekaju nas novi civilizirani zadaci, za njih moramo biti spremni, za generaciju koja dolazi nakon moje. Moje je ovdje još malo, ali dovoljno. Hvala vam. Da. Dakle, Milanović je prštao energijom, održao jedan snažan, izrazito mobilizirajući govor. Znači, evo, detalja koji su nas vizualno mogli iznenaditi. Kravatu plave boje kao i sučeljavanje koja tradicionalno pripada konzervativcima. Cijela dvorana je dominirale su velike zastave, tako je na kraju završio govor. O da, još jednom je pokazao gospodin Milanović da on izvrstan govornik kad to želi biti. Ovdje nije bilo greške praktično. Ovdje nije bilo greške, komunikacijski ovdje imamo zaista jedan zaokret, kvalitetan zaokret. I sve bitne poruke i stavke tu. Od trenutka da se pojavljuje sa svojom suprugom, što rijetko možemo vidjeti, u zagrljaju. Znači, zadovoljava onu sliku narativa obiteljskog čovjeka. Do toga da ima plavu kravatu, što nije tipična boja njegove opcije političke, do toga da imamo zastave koje se već vijore. A sam govor je bio zaista izvrstan. Milanović u svom najboljem izdanju, koje nismo imali često prilike. Puno značajnih, ključnih poruka poslanih. Možda najzanimljivije za primijetiti je poniznost. To je nešto što nismo navikli, niti u govorima, niti u nastupima. Obiteljske tragedije je zapravo jedva ovlaš spomenuti. Sjećamo se Banića prošli put sa majkom koji je dosta eksploatirao taj detalj. Mislim da gospodin Milanović u nijednom trenutku svoje kampanje nije uopće ni na trenutak to eksploatirao, a zasigurno mu nije bilo lako. Mislim, kad vam dva najbliža člana obitelji preminu, to su teški, traumatični trenuci za bilo koga, a kamoli neko koje je u ovakvoj kampanji pod ovakvim pritiskom. Tako da s te strane stvarno moramo mu odati veliko poštovanje da je uopće izdržao tako nešto. Ta poniznost, to je novo kod Milanovića. Prvo, spremnost da prizna pogrešku. To je ono što je uveo u ovu kampanju. On je čovjek koji uči, očito. Tako, on je čovjek koji uči. Osjećaj da uključuje sve, nema drugih. Tu već imamo neke natruhe te Obamine retorike, inkluzivnosti, uključivanja. Obama je vrhunski govornik, on je najčešće impresionirao svojim govorima. Mario, Milanović je ovdje pomirio na vrlo elegantan način i očito govor koji nije bio ni naučen, ni pripreman, nego je izronirao, da tako kažem, iz trenutka i duše. Pomirio dva najizgled proturječna imperativa. S jedne strane, on je rekao da u Hrvatskoj nema drugotnih, nema građana drugog reda. S druge strane, njegov govor je bio izrazito hrvatski intoniran, na način kakav nismo vidjeli.
Sad u drugom krugu zapravo ostaje Kolinda koja uvijek govori isključivo Hrvatice i Hrvati i svi drugi su manje više, to se vidi, neka kategorija drugotnosti. To je ono što smo bili spomenuli, određena razina razlike između ideologija će morati biti. Ovo je bio jako, jako fini i uvezan način da to uvede. Znači, nije govorio puno o tome, ali više puta naglasio da nema drugih i drugačijih, da su svi jednaki i to je zapravo ta neka poruka prema tim ljevim biračima koji su ostali kuće, nisu dali njemu glas, a koji zapravo od naših političkih lidera očekuju gradnju solidarnog društva. Percepcija je njegovih birača da ovo društvo nije dovoljno solidarno, da imamo te jednake i jednakije, oni koji su članovi HDZ-a i koji nisu, koji su uvezani i koji nisu, koji imaju neke bolje pozicije onda pri zapošljavanju, pri upisivanju fakulteta, vrtića, šta ja znam, ovoga, a on je tu uspio... On je to uspio jako, jako fino vezati, jako pomirljiv govor. Ispričavam se, nastavit ćemo samo kazati. Ja sam molio samo Anu da promatra sad Andreja Plenkovića koji ulazi u arenu. Dakle, u arenu. Da, ovo mi sve nalikuje na ulaske krokapa u ring. Evi, opet da se nadovežem na Marija, i to je recimo u Milanović izvrsnom govoru odmaknuo tu retoriku, ratnu retoriku. Ovo nije rat, da. Nema arena, nema borbi na taj način. A ljudi moji, nema BDP-a, on je pričao o sreći. Da. To je jedan novi element koji do sad nismo vidjeli uopće. Tako da, tako je. Meni je bio jako, jako uvjerljiv i čak taj dio gdje on osobno govorio to sve nekoj vrlo, vrlo blago, to je nekoj nesreći, mi je dodatno dalo na njegovoj autentičnosti. Vrlo zapravo, gospodski je to rekao. Vrlo da, gospodski da. I zapravo je on rekao what you see is what you get, ono što vidiš, što dobivaš i ono, neću vas... Stanite iza mene, tražim vaš glas, tražim vaše povjerenje. Ali i mi je Klauški imamo iskustvo, dakle njegov inauguralni govor u Saboru je bio jednako briljantan. Mislim da se ovo može svrstati u kategoriju briljantnih govora, pa je praksa koja je uslijedila iza njega prve tri godine bila uspavljujuća. Ovdje on neće morati imati rezultate svog rada, to mu je veliki posao. Ono što je mene zapravo dojmilo, mislim da bi se mogli složiti, ovo je normalno hrvatsko domoljublje. Da, normalno hrvatsko domoljublje. Da. Znači to nije domoljublje ono što se rekao Kolinda, dakle hrvatstvo, mi jedini, drugi nisu, znači ovo je normalno hrvatsko domoljublje. I ako bi on s tom porukom ušao u drugi krug kampanje, onda bi se mogli mnogi domoljubi s njim poistovjetiti, oni koji zaista dakle žele sjeći Hrvatsku kakva bi mogla i trebala biti, a ne kakva je ili kako će biti, ne da Bog da bude gora. Jel? Ono što je još Milanović napunilo dodatno... Idemo u stožer HDZ-a. Očekuje se Kolinda, dakle, sad vidjet ćemo. Plenkovićevo lice nismo vidjeli, ali nema razloga biti nezadovoljan. Da se nadvežem na to, Tomislaviću, da ću se vršiti možda misao prvo. Sam htio reći da je, dakle Milanović je pobjednik i da se to vidjelo na njemu da je on u prvom krugu pobjedio. Mi baš nismo navikli da Zoran Milanović pobjeđuje. Zadnjega posebno bila iscrpljuća, nije djelovao umorno, djelovao je kao na adrenalinu. Ali se naspavao, ali, ali je taj adrenalin je jako dobra stvar. Znači, adrenalin kad ti pobjediš na izborima, iako sam možemo mi kalkulirati gdje ima bazen, nema, ali taj osjećaj da je on došao iz mrtvih i da je pobjedio, dakle, Kolindu Grabar-Kitarović u prvom krugu za koliko posto, 3%, 2% glasova, to je psihološko i to njegovim biračima bi mogli imati jedan takav efekt. I ne samo njegovima. Da, bilo seriju ovakvih nastupa. I dakle, razočaranim biračima, da kažem ono što je Marija, razočarane birače, razočarane. Evo ga, idemo, Ana, znate mi riječ. Gledamo, da, razvezala bi se samo na Tomislava i rekla da... A nećemo, ništa, slušamo sad pa ćemo poslije. Da, djeva. Znači, kolega Grabar-Kitarović je izgubila u prvom krugu. Znači, ovo je skup gdje ona je izgubila. I ona sad mora stići Zorana Milanovića. To je psihološki dosta zahtjevno. Da, onda je ona silozna putanja. Naravno, sve ćemo vidjeti, ali kažem, govorimo, komentiramo sad ovaj prvi krug. Samo bih htio primijetiti oko ikonografije. Da. Znači, u stožeru Zorana Milanovića su bile isključivo hrvatske zastave, a tu hrvatske i HDZ-ove. Bilo gdje u kudu da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Crven, bijeli, plavi, on je varijat naš, volimo ga mi, pijemo ga svi,
Od uvijek je bio svetinja za nas, zapjevajmo braćo svi u glas. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Bilo gdje i kud da pođem ja, u srcu je Kroacija. Bilo gdje i kud da živim ja, u srcu je Hrvatska. Ustanimo lijepoj našoj sad u čast, teka poveći i nazdraviti. Dok u nama braćo živi zavjet sve, mi ćemo za domovinu mrijet. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Živjela Hrvatska, živjela Hrvatska, živjela Hrvatska. Viva Kroacija, viva Kroacija, viva Kroacija. Hrvati i svi hrvatski državljani, dragi birači koji ste danas izašli na izbore i obavili svoju građansku dužnost, hvala vam što ste pokazali koliko je bitno da se hrvatski predsjednik, odnosno predsjednica, biraju iz naroda, od naroda i izravnim izborima. Hvala vam na tome. Reći protukandidatima, nego su kandidatima na njihovim rezultatima koje su postigli danas, a posebno zahvaljujem onim biračima koji su mi dali povjerenje i koji su omogućili ulazak u ovaj drugi krug na putu do konačne pobjede. Ovo je... kako bi neki rekli, 10 na 1, odnosno 10 na 1. A imala sam i jakog sukandidata na svom političkom spektru, za razliku od gospodina Milanovića, ali eto, sada se moramo svi skupiti na okup i idemo u pobjedu! Posebno želim zahvaliti naravno Hrvatskoj demokratskoj zajednici i njenom vodstvu, ali i svim drugim strankama koje su me, i pojedincima koji su mi pružili potporu u ovom prvom krugu, svima koji su vjerovali i vjeruju u mene. Zahvaljujem svoje obitelji, zahvaljujem svakom članu svojega tima,
Borili smo se kao jedno, puno smo radili i zato smo danas ovdje. Vi ste bili uz mene i u teškim i u lakim, odnosno dobrim trenucima i kada su mi pljeskali i kada su me prozivali zbog navodnih grešaka, nametali krive interpretacije, premda nikada nisam učinila ništa što bi naštetilo niti Hrvatskoj, niti hrvatskome narodu. Hvala vam svima na tome. Želim posebno zahvaliti i našim hrvatskim braniteljima, svim hrvatskim braniteljima koji su svoju bezuvjetnu ljubav za Hrvatsku dokazali u njezinom najtežem trenutku kad su se borili za njenu samostalnost i budućnost da bi naša djeca mogla živjeti bolje. Večeras želim posebno zahvaliti svima vama mladima, ne samo iz mladeži HDZ-a, nego i mladima u Hrvatskoj, posebno onima koji su po prvi put izašli na izbore, jer to je vaša građanska dužnost. Ali svi smo mi rođeni u nekim drugim vremenima i još nosimo tragove naših tragičnih podjela i borbe za slobodu. Vi ste rođeni u miru, u demokratskoj, slobodnoj Hrvatskoj, koja je članica Europske unije i NATO-a. Vi ste budući lideri, vi ste oni koji će preuzeti kormilo naše države i zbog toga morate biti samosvjesni hrvatski i europski građani, jer ovu Hrvatsku gradimo za vas, za vašu djecu i zato moramo gledati u budućnost. I ono što će biti važno za 10, 20 ili 30 godina, a nikako u prošlost. Večeras ovdje ponosno, ali i s osjećajem duboke odgovornosti i dubokoga ponosa, stojim pred vama i tražim vaše povjerenje za glas u drugome krugu. Pozivam sve vas od Slavonije do Dalmacije da izađete na izbore i da u drugom krugu date glas za bolju Hrvatsku. Za 5 godina žestoke borbe, žestokog rada za ovu našu Hrvatsku, kao što sam do sada pokazala, marljivost, rad i odlučnost. Jer moj drugi mandat upravo je to, svakodnevna borba za promjene u našem društvu koje je nažalost još uvijek podijeljeno jalovim ideološkim podjelama i povijesnim prijeporima. To nas vraća unatrag i dosta nam je toga, umorni smo od toga, idemo u budućnost. Treba nam borba za demografsku obnovu, da vratimo one ljude koji su neki drugi potjerali. Treba nam borba za bolje plaćena radna mjesta, za viši životni standard, za kvalitetne investicije, za bolje školstvo, za tehnološki razvoj. Trebamo dati priliku pametnoj i inovativnoj, a ne podobnoj Hrvatskoj. Treba nam optimizam i samopouzdanje. Znamo da moramo bolje i niko nas ne može zaustaviti kad smo zajedno i kad sanjamo velike snove i ostvarujemo ih zajedno.
Pokazali smo to u ratu, pokazujemo u sportu, u znanosti i u drugim područjima. Pa zašto to još jače ne bi pokazali u gospodarstvu, a posebno i u politici? Zajedništvo. Zajedništvo znači da smo svi okupljeni oko istih ciljeva. Naravno, možemo drugčije razmišljati i poštivati tuđe mišljenje, ali zajedništvo je bilo ključ uspjeha u Domovinskom ratu i zajedništvo ostaje ključ uspjeha u miru. Svi mi, ne mi ili oni, nego svi mi, svi smo mi Hrvatska, jedna Hrvatska, s jednakim prilikama za sve. Ovo su izbori na kojima se bira osoba koja će nastaviti biti s narodom sljedećih 5 godina i koja će i dalje slušati što vi imate za reći. A ne oni koji su se otuđili, sjedili po uredima, u salonima, brzim automobilima i zrakoplovima. Biramo čovjeka, odnosno predsjednika ili predsjednicu koja će nastaviti biti ona koja proizlazi iz naroda, radi za narod i bori se za narod. I kada ponovno dobijem vaše povjerenje, ponovno ću se u ime Hrvatske boriti za mjesto u prvom redu za Hrvatsku. Ne za sebe, nego za Hrvatsku. U međunarodnoj zajednici... I boriti se za naše interese, a ne šutjeti ili sjediti u zapečku i kukati i govoriti kako se ništa ne može učiniti i kako mi trebaju veće ovlasti. Ne trebaju mi. Vaše povjerenje je moja najveća ovlast. Vi, a ne ja, ste u središtu mojega programa i moje politike. Želim se ovom prigodom posebno obratiti biračima koji su u ovom prvom krugu dali glas nekom od drugih protukandidata, odnosno sukandidata. Znam da neki od vas da su na taj način htjeli izraziti određeno nezadovoljstvo glasanjem za protukandidate. Vaša mi je poruka sasvim jasna. Čula sam je, razumijem je. Ali sada nije vrijeme da se ponovno dijelimo. Ili mi, ili oni, ne smije opet biti hrvatska politika. 15 godina trebalo je da u Hrvatsku vratimo tu politiku zajedništva. Ne smijemo dopustiti da se ona sada razara. Ne smijemo dopustiti to ni u ime domoljublja, ni u ime Hrvatske. Svi zajedno ne smijemo dopustiti da se vratimo na neku staru politiku ideoloških sukoba. Cilj je uvijek isti. Obrazac je uvijek isti. Podijeli, obeshrabri sve domoljube, a onda će ona neka manjina koja sebe naziva mi vladati. E to neću dopustiti. Zato sada, draga Hrvatice i Hrvati, ne smije biti nikakvog poigravanja s Hrvatskom. Možete ne voljeti mene. Možete ne voljeti bilo koju stranku koja me je podržala. Ali kao hrvatski domoljubi ne možete ne voljeti Hrvatsku. Bravo.
godina lutanja, konačno smo pronašli pravi smjer i tom sam smjeru diktirala tempo i dalje ću to činiti. I još jedna vrlo važna stvar. Moj protokandidat želi da se hrvatski predsjednik, odnosno predsjednica, bira u Hrvatskome saboru. Zapitajte se zašto je uopće ušao u ovu bitku ako vjeruje da ne može ništa napraviti. Upravo je današnje glasovanje pokazalo da hrvatski narod želi birati svog predsjednika na neposrednim izborima, ali onog predsjednika koji će raditi za narod i koji će se boriti za narod. I na to sam spremna i to ću raditi sljedećih 5 godina. Svi vi koji ste izašli u prvom krugu, pokazali ste da želite birati svog predsjednika. Zato pozivam sve birače koji u prvom krugu nisu dali glas meni da se okupimo zajedno oko mojeg programa. To je glas za još bolju Hrvatsku. Za Hrvatsku po mjeri svakog čovjeka. Za Hrvatsku koja vjeruje demokraciju, koja želi više, a ne manje demokracije, i za predsjednicu koja radi, koja je među vama, s vama i za vas. To je isto tako i glas za povezivanje domovinske i iseljene Hrvatske i Hrvata u Bosni i Hercegovini, za čije ćemo se mjesto, odnosno ravnopravnost, izboriti. Jer nema podjela među hrvatskim narodom. Svi smo jedno, svi smo srce koje kuca za Hrvatsku. Znam da svi vi želite provesti Božić sa svojim najmilijima, bez politike, bez bilo kakvih natruha, političkog nadmetanja, i to vam svima doista želim. Ali nakon Božića krećemo opet žestoko, jer Hrvatska je ponosna i snažna država. Hrvatska nije slučajna država. Hrvatska je itekako namjerna država, krvlju plaćena i stvarana. To je Hrvatska. To je Hrvatska koja će za koji dan preuzeti predsjedanje Europskom unijom, koja li je to zadaća. I zato trebam vaš glas. Trebam glas svakoga od vas, jer Hrvatska mora nastaviti krenuti putem napretka i rasta, a ne povratka u neka stara vremena kada smo bili gotovo očajni jer smo bili na koljenima i gledali u leđa nekima koji su prije toga nama gledali u leđa. Moja Hrvatska je Hrvatska za sve. To je jedini put i krenimo njime odmah. Još večeras. Hvala vam na povjerenju. Nikada vas nisam razočarala i nikada vas neću razočarati. Biću vaš glas i vaše ruke. Govorit ću i činit ću sve u ime naroda. Biću glas koji proziva, ali i poziva na sinergiju, na zajedništvo u stvaranju zajedničkih ciljeva. Glas koji svijetu govori o Hrvatima kao ponosnom i uspješnom narodu. Neka naša Hrvatska bude Hrvatska za sve. Neka vam je svima sretan, miran i blagoslovljen Božić, a onda se vidimo dalje.
u kampanji za bolju Hrvatsku, za Hrvatsku koja zna i neka nam vječno živi naša voljena Hrvatska. Evo nas opet u studiju. Ana, izgledaš vidno uzbuđeno. Molim ponesena te za komentar, sam. Ponesena si. Da, ponesena sam. Uvijek se uživim kad gledam govore. Bilo je kratko, ali efektno. Da. Izvedba je ta koja odradi jedan veliki dio posla u govoru. Naravno da je sadržaj 100% bitan, ali kako ćete nešto iskomunicirati? Kako je iskomunicirao? Pa evo recimo, ajmo povući odmah paralele. Dok smo kod gospodina Milanovića vidjeli jedan vizualno osvježenje, to je zaista odgovaralo trenutku vremena u kojoj živimo, pa tako i njegov govor. Rekla bih da njegov govor... Kondorolet. Kondor rezonira sa vremenom u kojem živimo i u svojoj formi, to je kraća forma, i u svojem načinu, to je vrlo jedan način koji nema velikih riječi, nema velikih floskula, ide se na poniznost kao što smo vidjeli. Poruke i govora gospodina Milanovića i govora gospođe Kolinde Grabar-Kitarović su više manje iste. To je zajedništvo, to je svi smo zajedno, tako. To je nema više podjela, nema povratka na staro. Da, čitan je govor bio. Van. Molim? Govor je bio čitan. Da, ali izvedba tako je bila vidno drugačija. Govor aktualne predsjednice je trajao možda i tri puta duže, ako se ja ne varam. Ako ne i više. Ako ne i više od gospodina Milanovića. To je govor gdje se odmah gospođa Kitarović stavila u poziciju izazivača, a ne nekoga tko je već bio na... Ne nekako licitira da, svoje dosege, da, nego... Da. Ona je taj govor, ona je imala papire, za razliku od gospodina Milanovića, koji je govor kao da ga je... kao da je nastao u trenutku. Naravno da on vjerojatno bio pripremljen, no ovdje je bilo vidno da treba puno truda uložiti aktualna predsjednica da iznjedri taj govor. Što je značila ova najava da neće biti, da je dakle iza Božića stanka? Iza Božića stanka? Moramo se odmoriti, ali to, dakle, to naporno je ovo. 3-4 dana? Ona će izaći u susret svojim biračima koji naravno su veliki vjernici, ona je isto jako velika vjernica i ona njima činiti uslugu da ne moraju voditi računa o tome što će se preko Božića događati. Jo? Ali kao što Mario tu rekao, to se ne govori. Ili to mislava je značilo možda bijeg od sučeljavanja? Molim? Jer to znači, bila najava bijega od sučeljavanja? Pa to ćemo vidjeti, dakle ako ona... Dakle, ako predsjednica pokušava naći način da izbjegne sučeljavanje, onda stvarno... Mislim da neće. Dakle, mislim da neće to. To bi bilo horrorirano. Ali ono što smo to komentirali, ona je, sad zvuči kao da je izazivač, kao da je izazivačica, a ne da je pobjednica. Ona zvuči kao, jel da nije bila predsjednica, to. Da. Ona vrti i ona prva napada. Dakle, nije Milanović, čini mi se, nijednom aludirao, čak niti aludirao. Niti spomenuo je. Ili možda u jednom dijelu je spomenuo. Dakle, nije spomenuo, ne znam da li je aludirao. Cijeli govor Kolinde Grabar-Kitarović je bio usmjeren upravo na te ključne točke koje je bila Milanovića, mi ili oni, da kao nije htio da se predsjednika bira na izborima nego u parlamentu, još nekoliko stvari, dakle, bilo je tih... Ovo je dosta agresivno nekoliko... Ona je krenula sada u napad, ona je sad Johnom išla zato što... Nisam to, ona je napala i svoja oba ljevičarska predvodnika Josipovića i Milanovića i Mesića kao ljude koji su stvorili atmosferu mi ili oni, atmosferu zavada i razdora. Znakovito je bilo da je preuzela, preuzela je jedna od ključnih poruka gospodina Škore. E, Mario, tu smo, mi smo tu radili, vještačili smo novu riječ u hrvatskom rečniku, subkandidat, ja nisam čuo. Super mi je to izgurala. Rekla je prvo protukandidati, pa kandidati, a kad se referirala za gospodina Škoru, rekla je
moj sukandidat. Šta bi na to rekao Plenković? To je, ne znam, to je dobro pitanje. Je zapravo javno rekla ljudima da mi smo imali dva kandidata, mi iz HDZ-a smo imali dva kandidata, mi mene i moj. Da, i mene mog sukandidata. Kad smo bili dva moja sukandidata, ja kad sam bio četvorica za nas, imao sam ruke kao kridere. Što ste rekao, Ljubo Jurčić, Zoran Milanović, zajedno bili na onim plakatima. Ali to ide u prilog ovom da je preuzela njegovu poruku iz naroda za narod. Apsolutno bi htio, znači, apsolutno bilo na obraćanje biračima gospodina Škore. Ona ga zove sukandidata, znači oni su si frendići, ne, iako je bilo zapravo... A zajedništvo, Mare, zajedništvo. Zajedništvo jednako kao i kod gospodina Milanovića. Znači, sadržajno su teme bile slične, zajedništvo, rat je iza nas, zajedništvo, iako ona rat spominje kao mjesto gdje su bili, gdje smo bili zajedno, a Milanović govori o ratu o kojem više neće govoriti. Znači, definitivno je išla na birača od gospodina Škore, što je zapravo normalno i legitimno i logično. Ono što je mene zapravo najviše bolo u oči je ta neautentičnost i neuvjerljivost. Vi danas, bez obzira kojeg ste ideološkog razmišljenja, vi ste danas Zoranu Milanoviću nakon njegovog govora vjerovali, to je evidentno, a njoj niste vjerovali. Ona je govorila iz pozicije drugoplasirane koja napada, a okruženje je pobjeda pobjeda. Vi kušite da je ta poruka potpuno nekoherentna. Znači, ona zna da je broj dva, ona zna da je jedva ušla u drugi krug, ona zna da želi pobijediti, ali taj njen govor i taj kolorit... Jako brzo se identificirala s tim. I atmosfera nije bila iskričala. Onda je taj nekakav dojam neautentičan. Nije me kupila ono... Rekla bih da vratila se aktualna predsjednica u svoj strukturirani oblik iznošenja govora. I puno je truda morala uložiti da iznese ovaj govor. I naravno tada izostaje vjerljivost. Da, jer je teško se govorniku tad spojiti sa svojom vlastitom emocijom. Dakle, kasnije ćemo analizirati i Deko, dakle, ona je bila gore sa obitelji i Jakovom, ali da vidimo Jaka Plenkovića. Dio biračkog tijela na desnici i na desnom centru se podijelio između predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i gospodina Škore i evo, to je taj rezultat, stoga je puno veći prostor imao kandidat lijevih političkih opcija Zoran Milanović. A vidiš kandidatu, je li se da bi mogli čak gospodina Škore kandidati otići u lijevo? Ko bi mogao otići? Da bi birači gospodina Škore, oprostite, da mogli otići u drugu krugu u lijevo, strahuje da bi tako nekog scenarija. Pa ne dijelim oni baš da su za lijevu opciju u Hrvatskoj. A vidiš da li se da je govor otvoreno da bi ja znam otići? Samo polako, ajde, hoćete vi prvi. Ja očekujem razborit i razuman izbor i izbor dobar za Hrvatsku, a to je predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Imamo mi prvo, drugi krug predsjednički za pobjedu. Što? Imamo mi prvo pobjediti na ovim izborima. Hoće biti sa članovima HDZ-a? Glasat ću za Kolindu Grabar-Kitarović. Hoćete otvoreno pozvat, znači, glasače Miroslava Škore da glasaju za HDZ? Ja kažem, oni su, siguran sam, ljudi koji će glasati za Kolindu Grabar-Kitarović. Vjerujem da je velika većina njih koji su u prvom krugu danas dali povjerenje Miroslavu Škori i na prošlim izborima 2014. godine, odnosno 15. dala povjerenje Kolindi Grabar-Kitarović, za što dati ponovno. Nisam vas ovo razumio, prostite. Je, malo moram priznati da sam ja cijelo vrijeme iznenađen koliko on to mene puta spomenuo, a zadnji put smo bili zajedno u kampanji Mate Granića 2000. Da smo se nešto puno viđali, nismo, ali evo, sad je nova stranica, novi krug, idemo po pobjedu. Mislim da je to sasvim očito bilo u prvom krugu, dakle upravo zbog toga je došlo do ovoga prvoga mjesta Milanovića u prvom krugu, to uopće nije, to bilo jasno da pratite izbore. Evo dakle, Andrej Plenković ne izgleda impresionirano jer tu nema ništa novo. Ana? Mislim da ostavlja okej dojam, nije ni impresioniran, nije euforičan, pa on nikad ni nije euforičan u nastupima, ali ne ostavlja dojam zabrinutosti. Mislim da je on ima svoju formulu, je iznio, dakle Škore nisu birači
Kolindini birači i on, mislim da je to pobjednička formula, mi smo to komentirali, nama se sad isto čini nekakva ona vjerodostojna formula. Ali, dakle, meni se čini da bi Plenković mogao biti meta sada Milanovićeva u drugom krugu, dakle, da je glas za Kolindu glas za Plenkovića, to bi mogao pokolebati desnicu i desničarske birače i HDZ-ove birača koje ne vole Plenkovića i možda bi tu mogao ili biti razdor da ostanu doma ili da može čak i glasovati za Milanovića ako ih on podsjeti da je on, recimo, zatvorio granice prema Srbiji i da je on bio veliki suverenist, a ne Plenkovića Kolinda. Nije li on proizveo Škoru time što je iz Kolindinog ureda najurio Radeljića i... Tako kažu, ali na kraju dana gospodin Milanović, gospodin Bože Plenković ne radi ništa od onoga što nije rekao da će raditi. On je na neki način rekao da će HDZ reformirati, ja sam čuo počistiti i u tom pravcu je, čini mi se išao i cijela njegova retorika u tom smislu je vrlo, vrlo konzistentna, ne može se o njemu ništa reći. Dojam moj je on da je on prilično opušten, on je se više puta nasmijao u tih 2 minute odgovaranja na pitanjima nego gospođa Kitarović u cijelom svom obraćanju. Ovo je odlično. Ovo je ležano, dakle, pozicijama ležana, njegova kandidatkinja je prošla, u velikoj mjeri zahvaljujući njegovom angažmanu, sad dalje ovisi o njoj. A on je izbjegao najgori scenarij Škore, a sve dalje, svaki dalje raspet mu nije fatalan. Da, ma mislim ovo što je Mario rekao, to je baš bilo primjetno. Imamo kod Andreja Plenkovića jednu poruku zadovoljstva ili sreće, kako bi rekao gospodin Milanović. A kod gospođe Kolinde Grabar-Kitarović nismo uspjeli vidjeti taj autentičan osjećaj zadovoljstva. A sad bih molio da pređemo na najautentičniji osjećaj zadovoljstva. Tu su dajre, kao što vidimo, tu je saksofon, ne znam da li to imamo sad trenutno u Goran Bare, uživo, nastupa. Goran Bare snima, tu svira kod Milana, kod Juričana, Bandića. Znači tu smo na afteru. Šta, kod korumpiranog političara? Da. Kod Milana Bandića, da, Goran Bare. Evo. Bar je inače svirao Ivi Josipoviću, jel? Dakle, je, bila je ona Puljk Srći, je bila himna Ana, dakle, Josipovićeva kampanja. Prizor je autentične sreće. Da. Bar me podsjeća na Kolindu u nekim elementima, nekim dijelovima kampanje. Klauški, budi impresioniran, pogledaj, molim te. Odbija gledat sreću. Odbija gledat. Ja nisam tip kojeg sreća impresionira. Ne, ovo su stvarno vrlo sretni ljudi. Mislim da je to super završetak kampanje gospodina Juričana. Baš onako jedno konzistentno zatvaranje. Dobro, sa dakle, možemo reći da je recimo u prvom krugu Milanović odnio brojčanu pobjedu nad Kolindom Grabar-Kitarović. Preko 50.000 glasova. I dakle pobjedu u dojmu u govoru. Apsolutno. Znači, u dojmu, u porukama, pa čak bih rekao i u poniznosti, jer njen govor je bio na momente malo pompozan, ja neću dopustiti da se dijeli, da. Malo pa to mahanje, cijela ta prezentnost i pa cijeli ta kolorito iza nje koji su stavili puno ljudi, znate, kad ste nesigurni onda želite da vam stoji bodyguard iza leđa. Dakle, zašto je tu, to je bio Jakov, tu su bila neka nepoznata ženska, ali dakle, ona očito sugerira obraćanje mladima. Da, mislim, to je možda bila dobro pogođena poruka u govoru, da se obrati mladima, da mobilizira mlade, da ih uključi u ovu priču. I naravno da je bitan taj psihološki moment odakle crpimo snagu. U ovim trenucima mislim da je aktualnoj predsjednici trebala takva vrsta potpore, što govori naravno i o tome kako se ona osjeća, dok gospodinu Milanović je uspio uza sve i njemu nije bilo lako, niti u privatnom životu kako vidimo, a niti mu je kampanja bila nešto baš sad najlakša na svijetu, ipak je smognute još malo te snage i stao na tu pozornicu i sam iznjedrio jedan govor koji nas evo, kao što smo rekli, bez obzira čiji bili birači, govor kao takav zaista odgovara trenutku vremena. Sad ćemo čuti najveću enigmu večeri, dakle nastup Miroslava Škore, sad ćemo moći procjenjivati da li je zadovoljan ili ne, hoće li investirati svoje glasove u budućnost ili možda neće. Dakle, čekamo da li se njim više shvatilo da sad, recimo, ne da preporuku svojim biračima da glasaju za Kolindu Grabar-Kitarović i tako investira u svoju neku političku budućnost ili obrnuto. Da, ne znam što bi Mario i Ana rekli. To je jako ovisi što bi šta o želji. Moja su kandidatkinja ili moja protivnica. Da. Jer ako podrži ili podržava Plenković. Ili će reći neću pozvati, neka moji birači sami po svojoj savjesti odluče ili da ih pozove glasajte za moju su kandidatkinju i to. Dakle, ako ovisi o tome što on želi. Da. Znači ako on želi prostor u
političkom establishmentu sada, danas, on to jednom rečenicom vrlo lako može ostvariti. Koja bi ta rečenica bila? Pa to je upravo da njegovi sukandidatkinji daju ovaj glas. Ne, tako da mislim da bi se on tu lako mogao... Da, samo da kaže sukandidatkinja dovoljno. Da, to bi bilo dovoljno riječ. Ali dakle, on bi se prodao dakle Plenković onda, on se prodao HDZ-u. Ali ovo je možda i najiščekivaniji govor večeri. Manjina, poštovane dame i gospodo, svi gledatelji svih televizija, dobro vam veče i hvala vam puno na svemu što smo uspjeli postići. U ovom stožeru se večeras slavi pobjeda, slobode i izbora. Koji vjerujemo da su u Hrvatskoj promjene moguće i nema nas malo. 454.000 birača je na današnjim izborima pokazalo da misli drugačije. Međutim, kako sam rekao od samog početka, kad smo krenuli od nule i došli do ovih nevjerojatnih, ne znam koliko je sad na kraju, 24-25%, dakle, četvrtina birača koja je izašla je uz nas. Nemojte biti tužni. Pravi štreber i političar početnik zapisao neke stvari. Želim naravno prije svega i u svoje ime i u ime svojih najbližih suradnika
čestitati ljudima koji su ušli u drugi krug i molim vas zaplješćite im. Ušli su. Nema veze. Volio bi se naravno svakako zahvaliti svim svojim biračima, svim svojim promatračima, svim svojim volonterima, svim svojim suradnicima i naravno svojoj obitelji. Puno su toga podnijeli, puno su toga napravili. Mi smo napravili čudo, mi smo napravili povijesni rezultat. Niko nam nije davao šansu, niko. Upamtite da je prije nekoliko dana bila nekakva anketa koja je opet promašila za toliko puno da ja da se bavim tim poslom ozbiljno bi razmislio da vidim ima li nekih drugih načina da zarađujem za život. Ovo je na neki način, s obzirom da sam stalno govorio o promjenama i referendumima, ovo je na neki način bio referendum koji je pokazao da 2/3 birača u Hrvatskoj nije zadovoljno sa aktualnom vlasti. 75% ljudi misli drugačije nego što misle ovi ljudi koji nas vode definitivno u krivom smjeru. Dragi prijatelji, promjene su nužne i mi smo pokazali večeras da one imaju ljude koji su svjesni da te promjene moramo napraviti. Ja bih rekao također da smo ovoj predizbornoj kampanji raskrinkali jednu hobotnicu, interesnu hobotnicu koja je premrežila sve stranke i politički prostor u Republici Hrvatskoj. Premrežila je do te mjere da je dobro samo političkim oligarhijama. I ne mislim to zbog toga što želim ostati dosljedan, nego zbog toga što sam se i ja i cjelokupna hrvatska javnost uvjerila u to, posebice ovih zadnjih dana. Ja bih volio da shvatite svi skupa da onaj naš slogan, da ćemo vratiti Hrvatsku narodu, da on neće umrijeti večeras. On će živjeti dalje. On će živjeti dalje. Mi smo vratili Hrvatsku narodu i na to sam silno ponosan, jer je najteže biti prorok u vlastitom selu. Vratili smo u Slavoniji i Baranji u cijelosti gdje smo dobili više od 43% u onom dijelu Hrvatske koji je najviše napačen, koji najviše razumije, iz kojega se najviše ljudi iseljavaju. Dobili smo moj rodni Osijek, dobili smo rodno mjesto mojih roditelja Imotski. Zaplješćimo i njima. Mi ćemo nastavljati vraćati Hrvatsku narodu i moram vam reći da uvjeravam vas i pazite što vam govorim s ovoga mjesta, na parlamentarnim izborima ćemo vratiti još i više. Imate moju riječ. Ja vas neću ostaviti. Ja sam neovisan čovjek koji je ovu kampanju financirao svojim sredstvima i sredstvima nešto iz donacija i nastavit ću raditi tako. Želim još samo jednu stvar reći. Žao mi je i poručujem to s ovoga mjesta, znam da kamere prate, žao mi je onih ljudi koji su znali nekada reći na našim susretima da ako ja ne pobjedim da će napustiti Hrvatsku. Ja vas pozivam, nemojte napustiti Hrvatsku. Nikada! Bez obzira što u drugi krug idu dva kandidata koja predstavljaju isto lice tog političkog sustava u koji ja ne vjerujem i koji ne može napraviti ništa bolje, ostanite u Hrvatskoj. Ostanite. Jer doći će vrijeme kada ćemo moći napraviti kvalitetne promjene. Želim svima vama, ovdje nazočnima, želim svim gledateljima, svim biračima, i u iseljenoj i u domovinskoj Hrvatskoj sretan Božić i želim vam sretnu i uspješnu novu godinu u kojoj ću se ja vratiti svojim koncertima, vratit ću se svom vinogradu, vratit ću se svom sveučilištu, ali
Paralelno ću raditi na uspostavi još kvalitetnije mreže da do kraja sljedeće godine napravimo ono što nismo uspjeli na ovim izborima. Vratit ćemo Hrvatsku narodu. Neka vas dragi Bog čuva. Želim vam svako dobro. A sad se idemo malo veseliti. Napravili smo čudo. Hvala vam puno. Dragi Bože, sve sir na selo, taj zelin se sukroselo, samo vide vojska vesela, sota brava je kamena. Poznaju me i selo i grad, ja sam ova prava slovska. Saveza ili šta to već bude i sa ovim kapacitetom glasova to onda bitno mijenja ne samo stranačku scenu nego cijelu Hrvatsku. Eto, opet je Kolinda jedina ispala tu da je ispala on gubitnik. Zoran Milanović pobjedio nominalno, on je pobjedio zato što je krenuo od nule pa došao do 24-43. Tako da on zapravo može biti i ti suverenisti i ti dakle marginalci političke koji nemaju zastupljenost u hrvatskoj politici su na njemu izrasli. I dakle, dobili su lidera. Dakle, on ima pravo slaviti, Zoran Milanović ima pravo slaviti, a vidjelo se na predsjednici da nema niti kapaciteta, niti volje, ni snage. Dakle, dava neki optimizam. Ako je išta falilo na njezinu skupu bio optimizam, tu imamo dakle, optimizam, oni idu na parlamentarne izbore i vratit će Hrvatsku narodu, onda ćemo svi dobro zapjevati. Kako ste shvatio ovo, dakle, on nije pozvao birače da glasaju ni za, ni protiv, ali iz njegovog statementa se zapravo daje širat neka poruka. Ali on protiv vlasti, da. Raskrinkali smo interesnu hobotnicu. Znači on i dalje je na retorici gdje izjednačava SDP i HDZ, jedan politički očito koruptivni establishment i on se bori protiv toga. Mm-hmm. Ovi ljudi su iskreno sretni. Šta će u nejavnim komunikacijama biti poruka njega, Radeljića, Bujanca? Mislim da će oni sad dosta, da će oni sad dosta se utiče, da će oni nastojati tu izbjegavati svaku nekakvu daljnu komunikaciju. Mislim, nemaju šta reći. Meni su ljudi iz tog okruženja rekli da će u slučaju sučeljavanja Milanovića i Kolinde glasati za Milanovića.
Krkobabića. Ne držim da je to osobito... Pa gledajte, sve ovisi o ciljevima koje želi postići. Ovo je evidentno unutarstranačka opozicija HDZ-u. Koliko god gospodin Škoro želi tu prikazati da su oni neka nova snaga van establishmenta, oni su u establishmentu do grla. Tako i on i gospodin Radeljić koji je bio, znači, cijela ta klika je zapravo izrasla iz tog establishmenta. Ono što se meni, opet po meni najveće posljedice bi mogli biti po nekakvu unutarstranačku dinamiku u HDZ-u ovi izbori, ovo je veliki broj glasova, njemu se zaista otvara veliki prostor, bez obzira na to da li pobijedi gospodin Milanović ili gospođa Kitarović, oni imaju mogućnost oformiti nekakav novi HDSSB, kako god se to zvalo. On je sam apostrofirao da su oni dobili preko 40% u Slavoniji. Mm-hmm. Sad ja nisam gledao, ali to je moguće. Stavili tu njihova ambicija. Regionalnog karaktera, ako idu uz most, onda bi to moglo biti nacionalno. Znači, oni imaju tu sigurno puno potencijala za... To je novi most, opet spajanje. Za nekakav... Za neku novu domoljubnu koaliciju. A u slučaju da zaista gospodin Milanović pobijedi na predsjedničkim izborima i da kreže demontaža HDZ-a, što će krenuti, ne vjerujem da će ljudi koji su stajali iza gospodina Škore biti u tom procesu neki koji će gledati sa strane. Nego će aktivno sudjelovati u tome. Na koji način? Pa na način da će nastojati dati podršku onim ljudima unutar HDZ-a koji dijele nekakve poglede na ideologiju, na razvoj, na raspodjelu plijena kako god ovoga u budućnosti. Ana, atmosfera sreće, zadovoljstva, svi su tamo, i Mate Mić, i Škorina žena, Kim, i ova nepoznata lica, dakle, svi su to očito doživjeli kao zvijezdani. I od te sreće čak je malo i Bina propala, da. Od te količine sreće. Pa bio ovo jedan stvarno dobar, emotivan govor sa vrlo jasnim porukama poslanim. Oko ničeg se nije gospodin Škoro skrivao, vrlo je jasno putio poruke. Moramo ga pohvaliti kako je zahvalio na početku svima i kako je čestitao kandidatima koji su ušli u prvi krug. Mislim da je to minimum komunikacijske pristojnosti koju je gospodin Škoro zadovoljio. Dobro, većina su sva tri kandidata zapravo bili... Jesu. I onda je iz te emocije i ono što Mario će vjerojatno komentirati pjevanje, jer smo to prije komentirali, iz jedne emocije krenuo opet, to je ono što on dobro radi u svojim nastupima, iako mu nedostaje malo tog političkog načina nastupanja, pa je ta razina uvjerljivosti varira. Ali on to uvijek priznaje, on kaže, sam pripisao. Je, ali on nije čitao govor, isto ga je izgovarao više manje iz glave, ajmo to tako reći. A šta hoću reći? Bio je u Saboru i bio kandidat za gradonačelnika Osijeka. Da, ali čim je u toj formi, zadanoj formi, ne može postići tu uvjerljivost koju postiže, recimo, u ovim unaprijed pripremljenim formama poput video formata ili jedan na jedan. Što sam htjela reći, da dobro opet dozirao emociju koju je pokazao, a onda kada je trebao poslati vrlo jasne i vrlo usmjerene ove političke poruke što će dalje sa ovim kapitalom, tu je opet bio na razini zadatka. Tako da čestitaj mu gospodinu Škori i na ovakvom govoru. Meni čini da je bilo bitno da je rekao na početku da je on protiv vlasti. Pa i meni se to učinilo bilo kao signifikantno. Neće on sigurno prepustiti svoje glasove samo tako, ne može on svoje birače zadržati u lancima za sad. Da, ali zašto bi on fakat dijelio svoj dio triumfa sa osobom koja je izgubila na izborima? On samo sebe kompromitirao time da bi dao nastavak. Apsolutno. I ono što bih ja primijetio, dvije su još neke, ja vam reći, malo bizarnije stvari. Prvo, što je stožer lošije prošlo, to je veća pobjeda. Znači, imali smo kod gospodina Milanovića, pa kod Kolinde su slavili više, tu slavili još više. A to je ovaj psihološki moment da se moramo malo... I možda nekakva ona sveba koja je interesantna. Kolinda je cijelu kampanju pjevala, pa je prošla drugi krug, pa je sad prestala pjevati. Gospodin Škoro je šutio cijelu kampanju, pa sad nije ušao u drugi krug, počeo je pjevati. Sad će nam Aida početi koji ima najviše razloga za pjevanje prema zadnjem stanju na semaforu. Pa da, svakako Zoran Milanović ostao je na čelu sa 29,56%. U stvari 99% je već biračkih mjesta obrađeno, ostalo je ukupno, evo možda
15-ak, 18 točno. Kolinda Grabar-Kitarović ostala je na drugom mjestu sa 26-63. Miroslav Škoro 24-42, digao se kroz večer za jedno, pa eto, posto i pol. Mislav Kolakušić 5-87, Dario Jurišan 4-61, Dalija Orešković 2-89, Ivan Pernar 2-31, Katarina Peović 1-12%, Dejan Kovač 0,95, Anto Đapić 0,21 i Nedeljko Babić 0,15%. Sve najbolje trenutke ove večeri smo svakako spojili u jedan video, možete ga naći i na našem YouTube kanalu 24 sata i na našem Facebooku. Nekakve završne riječi naših gostiju oko ove večeri. Što kažete, Ana prva? Što reći, puno smo toga rekli. Mislim da je bilo napeto i uzbudljivo, kao što smo i obećali. Ono što sa komunikacijske strane gledano je da smo evo u govorima vidjeli nastavak kampanja i možda neki čak i smjer kako će se odvijati drugi krug. Tako da s nestrpljenjem iščekujemo kada se odmore, jel tako? Da. Kako je aktualna predsjednica najavila. Očekujemo naravno da vidimo kako će se dalje razvijati situacija. Dakle, ono ukratko, dakle, dvije najveće stranke su dakle, poslale kandidate u drugi krug. Dakle, ljevica i desnica su ušli u drugi krug. I sad će se vidjeti obračun ljevice i desnice ko je jači na toj političkoj sceni. To je ono, mislim, sukus ovog svega. Mene jako zanima hoće li gospodin Milanović biti dosljedan riječima koje je izgovorio u samom govoru, a to je da će nastojati kanalizirati diskusiju i debatu u drugom krugu na jedan građanski civilizirani način. Mislim da bi takva neka razina u debatama koje će biti, nekakvi razgovori o tome koji će biti manje napadački, više pozitivni, više afirmativni, ako se to zaista dogodi, to će biti neki svojevrsni novum. Ovoga, sjetite se i Josipovića i gospođe Grabar-Kitarović u drugom krugu, sjetite se Josipovića i Bandića u drugom krugu, kad su se vadili maltene ono noževi i kljove crvene, šta ne znam šta je bilo. Ako će taj diskurs u tom drugom krugu biti tako učitiv kako je on najavio, onda je to jedan plus, bi ja rekao, za nekakve demokratske procese. Ja bih zaista volio i mislim da velika većina građana bi voljela, što su osam dokazali velikom gledanošću same debate, da bi volili čuti nekakvo suvislo sučeljavanje, nekakav normalan razgovor, ne napadački, ne sa gledanjem u prošlost, nego sa jednostavno sučeljavanjem različitih mišljenja i pogleda na stvari. Ako to dobijemo, super. Da. Ako ide to u smjeru konstruktivne komunikacije i ono što bih svakako ja voljela osobno vidjeti je jedan liderski način komunikacije koji nismo mogli vidjeti u ovom dijelu kampanje. Mi smo Kolindu Grabar-Kitarović i Zorana Milanovića pozvali u studio na prvo YouTube sučeljavanje, vidjet ćemo kakvi će biti njihovi odgovori. Ali to poslije Božića. Poslije Božića. Do Božića odmaramo, tako je. Tako je. 5.1. je datum kada ćemo imati drugi krug ovih izbora. Zoran Milanović, Kolinda Grabar-Kitarović će biti ta dva imena koja ćemo zaokružiti tu nedjelju, jedno od njih. Preko 2 milijuna ljudi večeras nas je pratilo, evo upravo sam dobila brojku. Hvala puno svima koji su pratili ovu večeras našu emisiju iz ovog studija. Hvala gostima koji su došli, bilo je uzbudljivo, brojke su nas neke iznenadile, neke nisu. I to je to, vidimo se 5.1. ponovno u studiju 24 sata, nastavite nas pratiti na Facebooku, YouTubeu i na našem webu. Živjela Hrvatska!